Rečeno je da prvak dobiva najljepšu baku u selu.
sam Vlado Grgić Crni, predsjednik udruge Red Viteza Ružice grada. Mi smo organizatori ovog događanja. Došla je mama izgleda od Mlakara i rekla da nema utrke dok se Sinčini ne pokrpa guma. Hvala, a to će biti evo 5 minuta. Vrijeme. Makar je juče kiša padala i danas malo prije podne, ali mislim da je tim još dodala čari na ovu stazu. Naravno, nikad čovjek sam ne radi jedna udruga, nego pomogli su nam grad Orahovica. Nemojte biti cici i otići kući ovom dečku, to puno znači. I pomogla nam je obitelj Hornu, na čijem je zemljištu ova prelijepa staza. 15 godina je za nas, znači da smo ipak nešto i naučili i savladali. Ako ništa drugo, bar voziti motokultivator, kao što vidite. Nije bilo lagano, bilo izuzetno teško, nadam se i atraktivno. I što reći, još malo iza nas će biti još jedna udruga, utrka puna iznenađenja, puna obrata. I ono što je najvažnije, sigurno jedinstvena na ovom svijetu, jer jedan poznati kanal ima preko 5 milijuna pregleda ovih utrka, što isto znači da je čitav svijet prepoznao ovo što radimo. A gdje mi recite, vi ste danas imali jednu, ajmo reći, i nezgodu sa motokultivatorom? A da, znate što, desi se recimo u žaru borbe, moramo dobro sjetiti se kako je bilo Ben Huru kad je vozio onaj utrku i njemu nije bilo lako. A mi smo isto, velike su to brzine i nezgodan je teren i desi se razne stvari nepredviđene. Ali evo, nakon neki sat vremena je bila druga utrka motokultivatora, vi ste se na licu mjesta zavarili tu svoju rudu i išli ste u drugu utrku. Pa tako je, lijepo je kad imaš prijatelje oko sebe, zahvaljujem gospodinu Hornu koji je odradio isto, koji gospodin Kovač, svi oni kultivatori koji su na bilo koji način bili, da ne kažem ozlijeđeni, ali riknili, popravljeni su i nastavili smo svi kompletno dalje. Tako bez dobrog servisa nema prave. Gospodinu Crvenu Prsluku, da li ste iz Kitne? Evo samo. Pa vidi, ovi već idu. Kolega, kad poslu? E, dobit će. Moramo je vidjeti. Aj, bolje siguracija. Tehnički problem. Pošarapio se moto. Evo. To na licu mjesta priprema za drugu trku. Da. A to je bilo namijenjeno za unuka. Za pečurliju. A pošto nema baš učesnika, onda ajde. E sad ovog ne mogu doći. Konstruktivno rješenje nije bilo dobro. Konstruktivno rješenje. Hoće od te drvati ovaj motor. Hoće ovaj moć napraviti. Sad ćemo vidjeti. Malo ćemo nateći remen. Thank you.
kada mu je Bernardić kamatar, da još je novići bašni na štiri, pa to je kada Eroći Jerzi Nikola, Jerzi Martinsko. Evo, prosto je Renek, evo kuko Renek, dajte ljudi, stigajte sa golfa dvojice, to je isti. Evo da ide, kako je mu Jerzi dolazi vamo. Drugo mjesto, Emix Pro Racing Team, Logica, tu Intercars, šta već sve ne. Molim sponzora. Rolling, crni rim, riba i soldo, pardon. Dark Riders. I Case. Nije tako Case. Riba i soldo. Dar Vader. Prvo mjesto, gospodin Govač. I Lidija. Tom Cruise. Tom Cruise. E, sad tu stavljamo. Bože. Sad idemo dalje. Imamo još posebne nagrade. A to je za najatraktivniji pad, gospodin Franković.
E, hajde stanite tu negdje. Stjepan Franković. Stanite tu negdje da vas uvijek. Hajde. Hajde. Sada smo da uzno čestitati. Aha, pa čestitati. Ne znam, da se čestitati. I vama najbolji pada. Pa će ga prijeći. Hvala lijepo. On izvan kategorija. Tako je, da. Ja se izvijem. Pite vas i da... Čekaj još. Imamo još posebno zagrade. Imamo i pasu najbrži motokultivator. Riba i soldo. Case. Ovo je... I za najatraktivniji motokultivator ženska ekipa. Cure, di ste? Biljana. Ajmo, cure! Ekstra ekipa. To je Lekis. To je to, bravo. Ja se odmah na početku želim zahvaliti organizatorima, naravno svim sponzorima koji su pomogli da se ovo natjecanje održi ponovo u Orahovici i naravno svim onima koji su evo danas pokazali ovdje svoje umijeće u motokrosu, ali naravno i onoj utrci motokultivatora koji su imali priliku vidjeti, koja se nema svugdje za vidjeti nego evo ovdje u Orahovici. Naravno se da će evo u sljedeće godine se ponovo održati u još većem broju, još više natjecatelja i naravno će biti još više posjetitelja koji su i danas bili ovdje i iskoristili ovo lijepo vrijeme u Orahovici. Uz podršku naravno grada i turističke zajednice. Naravno grad Orahovica, turistička zajednica uvijek stoji na raspolaganju za svaku manifestaciju, pa tako i za ovu koja je bila danas. To je to.